Gradske županije i općine Jelenje izgradnju nove škole. Škola život znači u našim malim mjestima i pokazuje da naša djeca imaju sjajne uvjete, imat će sjajne uvjete za svoje obrazovanje. Žao mi je da ova doba korone, evo imamo situaciju koju imamo, no vjerujem da ćemo u školama imati dobru situaciju kao što je to do sada solidno bilo, svega par razreda u samoizolaciji. Nadajmo se boljim vremenima i u tom pogledu. Vrijednost projekta je negdje 40 milijuna kuna i više. Mi učestvujemo sa 60%, jer smo odlučili da općine Jelenje treba više pomoći s obzirom na skromnije prihode. I vjerujem da će i stara zgrada škole gdje se sad osvi odvija nastava naći svoju novu namjenu u dogovoru s općinskim vlastima. Želim evo svima ugodno pohađanje ove škole, a vidimo se na otvorenju. Gospodine kolege, ako ima pitanja, izvolite.